Kada je riječ o rock legendama, malo koji bend ima priču poput grupe Queen. Njihov najveći hit, Bohemian Rhapsody, gotovo nikada nije objavljen kao single. Diskografska kuća smatrala je da je pjesma od gotovo 6 minuta predugačka za radio. No onda se dogodilo nešto nevjerojatno. Jedan britanski radijski voditelj pustio je pjesmu čak 14 puta tijekom jednog vikenda, a slušatelji su doslovno zatrpali radio i trgovine upitima kada izlazi single. Snimanje Bohemian Rhapsody bilo je pravo ludilo. Operni dio zahtijevao je oko 180 nasnimljenih vokalnih dionica, a vrpce su bile toliko korištene da su postale gotovo prozirne. Još jedna zanimljivost, gitarist Brian May nije samo glazbenik. Završio je doktorat iz astrofizike, a njegova pjesma 39 govori o astronautima koji se vraćaju na Zemlju i otkrivaju da je zbog relativnosti vremena prošlo čak 100 godina.